Današnjim uvođenjem u posao započinju radovi hortikulturalnog uređenja, izgradnje sustava navodnjavanja i sanacije betonskih zidića uz pješačke staze u sjevernom dijelu značajnog spomen prostora Rudaru u Labinu. Radovi obuhvaćaju sadnju 42 sadnice čempresa i 2132 sadnice tise, čime će se stvoriti još jedna zelena oaza u gradu, a sustav navodnjavanja osigurati će kvalitetu i estetiku prostora kroz sva godišnja doba, doprinoseći razvoju zelene infrastrukture i povećanju održivosti. Ukupna vrijednost radova je 156.000 eura, od čega smo 126.000 eura dobili besplatno putem Fonda za zaštitu okoliša i energetske učinkovitosti. Sve to skupa bi trebalo biti gotovo sukladno ugovoru do 31.12. ove godine, tako da evo, u ta tri mjeseca sve to pomalo se privodi kraju i ja stvarno vjerujem da će, obzirom da je sve to dogovoreno i sa arhitektom Berislavom Iskrom, jedan od dva autora ovog spomen prostora, da će se sve to lijepo uklopiti u prostor, a vidjet ćete kada vam pokažemo kako će to u principu izgledati putem naših vizualizacija. Projekt spomen prostora Rudaru i Rudaru Borcu započet je još 1982. godine. Nakon 42 godine smogli smo snage mudrosti, bez obzira što je u početku bilo čak i malo otpora, šta nam to treba, ovo je bilo ruglo. Ruglo u centru grada. I jedini labinski semafor, tako nazovem, svi putevi se uvuda križaju prema Markatu, prema autobusnom kolodvoru, prema Starom gradu, prema Rapcu, prema Katurama, odnosno rijeci Puli, svi uvuda prolaze i od rudnog pačeta napravili smo jednog lijepog labuda. Neki put u životu treba potrpjeti i drago bi da sam potrpio neka prozivanja koja su nakon što smo dovršili jednostavno pokazala da nisu imala nikakva smisla. Spomen prostor Rudaru i Rudaru Borcu, smješten u srcu Labina uz ulicu Zelenice i Istarsku ulicu, predstavlja simbol zajednice i poštovanja prema vrijednim rudarima i borcima koji su sebe utkali u temelje grada. Centralna skulptura koja se sastoji od četiri čekića od kortena te pješačke komunikacije koje vode ispod skulpture simboliziraju put rudara kroz rudnike. Izvođač radova, labinska tvrtka De Conte, s radovima započinje odmah, a završetak je planiran najkasnije do 31. prosinca ove godine. Ovaj projekt ima za cilj obnoviti i unaprijediti prostor, čime će se dodatno naglasiti važnost rudarske prošlosti Labina i ozeleniti njegova infrastruktura.